Dobra večer, dragi prijatelji. Dakle, danas ćemo naučiti kako brzo i sigurno kod kuće ukloniti bol u leđima za 5 minuta, 6, 7, maksimalno 10. Brzo, učinkovito, bezbolno, bez problema. Dakle, za to će nam trebati mišić koji se zove slabinsko-ilijačni mišić. Evo ovako izgleda. Nalazi se unutra. Oni koji govore o dubokim mišićima prvenstveno trebaju imati na umu upravo ovaj mišić. Ilijačno-lumbalni, lumbalno-ilijačni, ilijačno-lumbalni. On se nalazi ovako. Zanimljivo je kako je smješten. Svi glavni mišići nalaze se upravo ovdje. S ove strane, ona je s unutarnje, suprotne strane. Čak bubreg leži direktno na njemu. Od slabinskog dijela ide ovako, od poprečnih nastavaka i ovdje, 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 ovako se pričvršćuje za kvržicu. Bedrene kosti, a drugi dio je ilijačni dio. On počinje ovdje, od ovog dijela. Cijeli ovaj prostor ona ispunjala. I što je zanimljivo, sam po sebi nikada neće boljeti. Nikada nećete osjetiti bol u njemu samom. Kada on boli, boli ovaj dio leđa, najčešće ovdje. Najčešće boli donji dio leđa s jedne strane, ali ponekad i s obje. Kada s obje strane, onda su u lošem stanju, na primjer lijeva je u lošem stanju, a desna u još gorem. Tada će boljeti s obje strane i više ne može normalno raditi. Koji su simptomi kod? Prije svega, kada sjedite pa ustanete, teško se ispraviti, leđa počinju boljeti, može boljeti s jedne ili s obje strane. I boli ovako, najčešće kao traka, ovako. Sakroilijačni zglob također se čini da boli kada je problem s ovim mišićem. Vrlo rijetko se još događa da boli ovdje, u ovom dijelu bedra, sama po sebi. Takav je to mišić da će više boljeti ona mjesta gdje se pričvršćuje kada se on zateže. Ali kod spazma bol također može uzrokovati, ali rijetko se događa da je toliko dobro razvijen da nešto počinje pritiskati. Češće se događa da zbog slabosti počinju problemi. I kada oslabi, počinje se smanjivati ne samo u debljini, već i u dužini, polako se počinje smanjivati. Nakon nekih fizičkih napora, naglih pokreta, počinje se ozljeđivati. Njegova fascija se počinje zatezati i boljeće sva ona mjesta gdje se on pričvršćuje. Čak i takva reflektirana bol može biti u zglobovima, kao što su ti međukralježnični sakroilijačni zglobovi. Teško je sagnuti se, ne uspijeva se sagnuti kada taj mišić radi. Teško je, pogotovo dok ležite na leđima. Teško je i ustati, ili se osjeća bol u leđima, ili jednostavno ne možete napraviti taj pokret. Slabost mišića, kao da se čini da su trbušni mišići slabi, ali zapravo sam mišić ne može napraviti taj pokret. Što učiniti? Prvo treba pokušati trenirati i pokazat ću vježbe po težini, počevši od lakših pa do jačih. Za početak, vježbe za one koji imaju bolove u leđima. Čak i ako imate bol u donjem dijelu leđa, ako počnete raditi ovu vježbu, neće biti gore. A ako ne bude lakše, znači da nije problem u tom mišiću. Ako nakon ovih vježbi bude lakše, znači da je problem u njemu. Prva vježba je ležeći, kako svi volimo. Legnete ovako na leđa i jednostavno podignete nogu ovdje, ne u stranu, nego ravno ispred sebe. Ovako podignete, spustite. Ako je baš teško, podignete i potpuno spustite, malo odmorite i ponovite taj pokret. Ako već osjećate sigurnost u sebi, vjerujete malo u sebe, onda nogu ne spuštate do kraja. Ako pritom ne osjećate neku posebnu napetost, već ništa drugo,
počinjete otežavati vježbu tako da nogu malo odvedete u stranu, ovako ovdje. Tako da vam noga bude malo izvan ove kosti. Ili da je peta u istoj liniji, ali što dalje odvedete nogu prema van od ove kosti, evo je ovdje, prednja gornja ilijačna bodlja, to je teže. Ako se koriste znanstveni medicinski termini. Evo, odvedete nogu u stranu i upravo taj pokret radite. Kod onih ljudi kod kojih je ona slaba, kad budete podizali nogu, suprotna polovica zdjelice će vam se ovako podizati. Imaćete ovakav pokret, ovako. Znači ova polovica zdjelice se ovako podiže. Kod onih kod kojih je sve u redu, ona će se podići, a zdjelica će ostati na mjestu. Ako ste primijetili da nam se zdjelica ovako podiže, uzimate. Kod kuće pronađite neki jastučić. I pod tu istu stražnjicu, s te iste strane, stavite ga ovako pažljivo, oboje, tako, hop, i to je to, zdjelica će se već okretati. I tako je trenirate. Isto tako, i ako je teško, podignite pa spustite. Ne treba podizati visoko, jer ako podignete više, više neće biti opterećenja na nju. Znači, vješanjem noge trenirate ovo. To je kao druga faza treninga ako postane lako. Ali u principu, da biste uklonili bol u donjem dijelu leđa, ova dva vježbanja su dovoljna. Već ćete primijetiti smanjuje li se bol ili ne. Ove vježbe su dovoljne da bol nestane toliko. Dakle, ako vam ovaj mišić može podići nogu ovako, to znači da će već donekle držati leđa i lakše ćete se naginjati. Ako želite, kad ležite, već ustati ovako iz ležećeg položaja, ako vam to teško ide, to je već složenija vježba, ali to ću pokazati malo kasnije. Dakle, prvo je da nogu jednostavno podignemo naprijed. Drugo je da nogu podignemo malo u stranu, ako je zdjelica. Ako se okreće, stavite jastuk ispod stražnjice. Treće, malo opterećenja dodajemo. Za to možete koristiti elastičnu traku, na primjer ovakvu. Možete prvo probati bez nje. Stojite u pretklonu i podižete nogu. Ako nema nikakvog opterećenja, uzmete elastičnu traku, zakačite je za jednu nogu, zakačite za drugu nogu, stanete ovako, podignete nogu ovdje, spustite. Podignete, spustite. Podignete, spustite. To je sljedeća faza. Trenirate tako da što se više elastična traka rasteže, to više opterećenja dajete. I sve ovo su više početne vježbe, ali najviše mi se sviđa ona vježba koju ću sada pokazati. Probajte je vi, sigurno ovako još niste probali. Pogledajte, nakon što ste provjerili i ako vam sve ove vježbe idu lako, odmah prelazite na ovu. Ako vam je neka od ovih teža, prvo njih radite. Ova vježba je od svih najbolja, najviše kategorije, najbolja vježba. Pogledajte, legnete ovako na leđa i jednu nogu stavite preko druge. I sada donju nogu podižemo prema gore, ovako je podignemo pa spustimo. Podignemo pa spustimo. Podignemo pa spustimo. I ovdje ćete dobro osjetiti opterećenje s jedne strane i s druge. Ali isto tako. Ako vam je lako raditi, nemojte spuštati do kraja. Ako vam nije preteško, pokušajte spustiti do kraja. Evo, shvatili ste. Ova noga koja ide gore, ne stavljate je ovako, kao kad odmarate pred televizorom, nego je malo savijete i podignete prema gore. I ovdje sami težinu noge morate podići i automatski se događa da druga noga malo pritišće. Ovo je korisno za one kojima treba ova vježba. Zglob kuka ponekad škljoca. Nekima se ne sviđa što im škljoca.
Ako vam to stvara neke neugodnosti, ali kad zglob boli, ova vježba je isto jako dobra, jer vrlo često ti škljocaji nastaju zbog slabosti slabinskog mišića. Zato probajte ovu vježbu i napišite u komentarima je li vam se svidjela ili ne. Ako vam se svidjela, napišite, a ako nije, možda uopće nemojte pisati i više se nemojte pojavljivati da vas ne vidim. Dobro, vidimo se uskoro.